U Galeriji nacionalnih dobara juče je otvorena izložba našeg proslavljenog umjetnika Paspalja. Naša ekipa bila je na licu mjesta, pa da vidimo i što su zabilježili. Dame i gospodo, sa velikim zadovoljstvom ja sam prihvatio poziv našeg mladog istaknutog umjetnika Jovana Popaja Paspalja da otvorim ovu njegovu neobično lijepu izložbu. Ova metafora koju vidimo ovdje zbilja govori o fragmentiranosti i nedokučivosti našega svijeta i govori na jedan bolan i uzbudljiv način. Vjerovatno i ova crna podloga koju vidimo ovdje na neki način govori o tome kako bi trebalo da usredsredimo pažnju upravo na materijal i karakter i linije ovoga objekta i konstatujući kako je on amorfan, kako ne sugeriše ništa što nam je poznato u ovom vidljivom svijetu, upravo govori o neodredljivosti ovoga svijeta. U svakom slučaju, ova dramatična pitanja koja naš mladi umjetnik postavlja jesu zbilja pitanja kojima moramo svi zajedno da se pozabavimo. Potrešen pred smislom i značenjem ovoga rada, ja sa najvećim zadovoljstvom izložbu proglašavam otvorenom. Izložba je samo pokriće u stvari za ono što sam ja odavno htio da postignem. A to je prikazivanje mojega igranoga kratkoga filma, znači ne samo prikazivanje, nego snimanje, emitovanje, javna distribucija i presnimavanje moga kratkoga filma Ne priznajem prepreke i par svađa sa stražarima.